Peti put za redom Ljubuški je pokazao kako Božić nisu samo darovi i svjetla. U petak je otvoren Božićni sajam naziva Reakcija 2016. koje ga organizira udruga Mladih Agape. I zaista je bilo akcije i reakcije. Ljubušaci i njihovi prijatelji družili su se i grijali uz razne delicije za jelo i piće, a sve je imalo jedan cilj. Pomoći preko 300 socijalno ugroženih obitelji područja općine Ljubuški. Pa nažalost broj iz godine u godinu sve veći, ove godine govorimo o nekih 350 obitelji. Najviše samačkih kućanstava, tako da smo najviše do sad pripremili samačkih paketa. Otvaramo u 6 sati, a zatvaramo nekad oko ponoći. A što se tiče raspodjele paketa, što prije, čim sam završim, mi smo već odredili i kombije i ko će raznosati, jer već znamo i gdje trebamo ići. Na Trgu domovinske zahvalnosti do 20. prosinca mogu se pronaći štandovi s raznim rukotvorinama, uštipcima i fritulama, kao i nezaobilaznim kuhanim vinom. Svaku večer druga vrsta proizvoda služi kao svojevrsna ulaznica. Ovako nudimo ove aranžmane koje smo mi sami pravili, imamo klub malih kreativaca, onda satove, kapice i sve to, puno smo stvari dobili za donaciju. I tako, dobili smo i nakita, mislim ovoga oko 2-3 kutije i ide sve pomalo prodajom. Sajam raste svake godine sve veći i bolji. Što reći za volontere i druge koji su pripremali štandove, hranu, ukras. Mnogo njih će sve to i pospremiti kada sajam završi, a najbolja zahvala im je kada vide pun šator i štandove. Mi je prvi put da volontiram. Nikola, kako ti je ovdje na sajmu, jesi li zadovoljan? Ovdje je super, atmosfera je ekstra i pozivam sve ljude da dođu ova 4 dana što su preostala. Što misliš o samom cilju ovoga sajma i što Agape radi općenito? Pa mislim da bi trebali zaraditi dovoljno novaca da bi skupili 350 paketa za ljude koji su socijalno ugroženi. Uživamo, super je. Šta se najviše sviđa od ponude? Sve, apsolutno sve. Kuhano vino, fritule, sve je super, ekstra. Svake godine sve bolje i bolje. Ali misliš da ovako treba i drugo vrijeme? Naravno. Stalno neke dobrotvorne akcije, sve to je super. Smisao blagdana je pogođen. Pjesme, prijatelji i poznanici koji se dugo nisu vidjeli, ovdje se sretnu. Plemeniti ciljevi i ugođaj koji će i starima i mladima ostati u lijepom sjećanju.